Idemo dalje epizoda, dva lovci na profite, točno ono što sam htio u prvoj epizodi sam dobio. Vašu interakciju, vaše istraživanje, vaše komentare, znači sve ono kako je rubrika zamišljena, točno tako je ispalo i hvala vam od srca ljudi na reakcijama. Vidio sam tamo komentar jednog čovjeka koji je napisao vezano za onaj projekt uh, BTC 2.0 kad smo nedavno isto pričali na nešto na taj način pa je rekao ušao, uzeo profit, izašao, doviđenja, dalje me ne zanima ništa, td. muni, hoće li on ići puta, sto puta, tisuću puta 50 i tako dalje i to sam htio kroz ovu rubriku da istražujemo da njuškamo da stavimo neki projekt doslovno na tablu i da svi zajedno se bacimo na njega i da svi zajedno damo neka svoja mišljenja i da zajedno učimo rastemo da tražimo greške da tražimo pozitivne stvari pozitivne aspekte negativne aspekte i tako dalje i baš mi je drago da su onakve reakcije bile vaše na prvu epizodu. Nebitno sada da li imate pozitivno ili negativno mišljenje, cilj ove rubrike je da date svoje mišljenje. Svačate, moramo se vratiti tome. Nije cilj da mi nešto hajpamo, nego da vi istražite zajedno sa mnom i da svi zajedno damo svoja mišljenja i da na osnovu svih tih mišljenja zajedno rastemo, učimo, ispravljamo greške i tako dalje. Tako da ćemo i sada nastaviti sa jednim projektom točno u tom tonu, ali prije toga želim se zahvaliti svima vama koji ste komentirali zadnji video i upravo zato ćemo iz tog izvući jednoga dobitnika, ovdje ću, to je bio ovaj ovdje video, znači e, kopiraj adresu, znači dijeli, kopiraj, znači kopirali smo adresu, idemo na YouTube comment picker, zaljepit ćemo, zaljepit ćemo adresu tu, da ispunimo ovaj ovdje njihov upitnik, idemo izvući komentare, 82 komentara imamo i idemo start da vidimo ko je dobitnik, Evo, izvukle mene, <laughs> izvukle moj, idemo odmah, idemo odmah, dalje, Idemo odmah dalje, samo, samo sekundu, pick another winner. Kako sam upao u zamku jer sam i ja nešto komentirao. Idemo dalje, ajmo da vidimo ko je. Tomislav Buturac, evo ga dragi Tomislav Buturac, ja te molim od srca, javi se, javi mi se, dobio si Tangem novčanik, znači kompanija Tangem, će ti poslati tangem novčanik u kojem god dijelu svijeta, da se nalaziš potpuno besplatno, javi mi se, molim te na, na mail, da se dogovorimo oko tvoje adrese i tako dalje, da ih mogu proslijediti. Ovaj video sada, prebacujemo se na projekt, ista stvar, isto ćemo nagraditi nekoga od vas, znači neko će od vas dobiti tangem novčanik, ono što vas pozivam kod ovog sada projekta koji ćemo pogledati, je isto naravno, izdvojite 5 minuta vašeg vremena, link vam je zakačen dolje, bacite oko, vi sami na projekt, Istražite ga. pronjuškajte, makar pet minuta potrošite da neki prvi dojam dobijete i da onda možemo razmijeniti opet svi zajedno sva mišljenja u komentarima. Naravno, neko od vas će dobiti, uh, izvućemo nečiji komentar. Međutim, zanima me što ste pronašli, kako vam se čini, da li postoji mogućnost da na jednome hajpu koji bi se mogao dogoditi, ako se i kada se, ako dogodi, da li i ovaj projekt možete na njemu napraviti 50% profita, puta dva možda u nekom ludilu ili očekujete puta 30 i da li se to uopće može očekivati. Čisto me zanima da njuškamo, da kopamo i tako dalje i tako bliže. Uglavnom ovaj sadašnji odabrali su Mim, znači opet se radi o Mimu. Znači ovdje pričamo o mimarama, zašto pričamo o mim projektima? Znate zašto? Zato jer ako ste vlasnik medija i volite jako košarku obožavate košarku cijeli život ste u košarci to ne znači da nećete pisati u vašoj sportskoj rubrici i o nogometu i o tenusu i o odbojci i o odbojci na pjesku, i o vaterpolu skijanju plivanju bilo čemu jer rubrika sport sve to pokriva na ovom kanalu imali smo nekoliko anketa gdje ste mnogi od vas tražili da obrađujemo i mim projekte mim tokena, jer jednostavno vi želite tražiti takve vi ne želite ulagati u Bitcoin i to treba respektirati. 370 milijuna ljudi je u kriptu koji nemaju jedan jedini dolar u Bitcoinu. Možda ste i vi među njima. I zato idemo kopati ovakve, ali jako važna stavka. U prošlom bulu mnogi su poginuli na mimovima. Mnogi su poginuli na takvim projektima. Mnogi su ostali bez svega jer nisu znali nanjušiti, osjetiti trenutak kad je dobro da izađu. Kad je taj trenutak kad treba izaći iz mima. To je najvažnija stavka najvažnija stavka, da vi procijenite da li ima dobro ime, dobro uporište i dobar marketing, jer bez dobrog marketinga projekt nema šansa da eksplodira. Da neko čuje za njega, da krenu mim igrači, jer vi na tržištu imate, na kripto tržištu postoji cijela mim ekonomija. Postoje milioni ljudi koji samo oko kripta petljaju, oko, oko, mimova petljaju i ništa drugo ih ne zanima. Pronaći pravi mim, osjetiti trenutak da li bi on mogao u skorašnje vrijeme ići gore, kupit na vrijeme, izaći na vrijeme. Što znači izaći na vrijeme? Uzet 50% profita, možda 70% profita, nekom je 25% profita vrhunska stvar. Ne čekati puta 10, puta 30 avione, kamione, milione i tako dalje. I zato za sve one koji, koji, vole petljati po, po mimovima, po, po takvim projektima, idemo, idemo, idemo baciti toko. Evo ga, ovo je ispred nas Sonic, o, koje su ime odebrali. Sonic. Da li su ima projektu Sonic, to je onaj poznati lik, onaj, onaj što leti, što leti ko strela. Ovaj, mim ko Mim, sve vam je jasno. Sve vam je jasno, sve vam je jasno, znači. Gore imate white paper, bacite oko sigurno na white paper, bacite oko. Imaju opciju neku stakinga, imaju nešto o njima. Audit, na više jezika, da li je na više jezika. Opala, gledajte, ovo je dobro. Pokrili su stvarno veliki broj jezika što znači da će vjerojatno raditi marketing na svim tim tržištima i da će biti pristupačni svima, a ne ono samo na nekom jeziku. Čak 50% ide u pre-sale. Koliko su uopće prodali do sada? Pa i nisu baš nešto puno. Koliko? Desetak, 15% po ova plava linija ovdje. 270, 270 od 2,98. Da, nisu puno prodali. Znači tek treba krenuti. Očito je neki marketing, tek neko treba čut za ovo. Međutim, mimko mim ko mim, mim doslovno, na vama je da bacite oko, kao što smo se dogovorili, na vama je da bacite oko, šta je ovo, gdje su registrirani u Hong Kongu, je kompanija registrirana, e, YF Life Tower, znači tamo su registrirani, pa ko ima volje, e, zaključak znate. Zaključak znate, pravila ove e, rubrike znate, otvorite link od ovoga projekta i sami potrošite par minuta vremena, i dajte neka svoja mišljenja da vidimo da li ovaj mim može napraviti nešto i zanima me kakva su vaša očekivanja. Što znači kakva su vaša očekivanja? Rekao je nekao nedavno, stavio sam na taj BTC 2.0, napravio X4, izašao, još uvijek smo u plusu, ali ja sam izašao. Neko je rekao, odlično, ovaj projekt bi stavio 10 dolara pa da vidimo šta će biti. Neko rekao 20, neko 50, neko je... Zanima me Čisto da ovu rubriku gradimo na jedan takav način, da stavimo projekt, da ga svi zajedno malo bacimo oko i da damo neka, neka svoja mišljenja. Tako da što se mene tiče, ovaj projekt od srca vas pozivam, pravila znate, dobitnika ćemo u sljedećem videu odabrati nekoga od vas koji ste komentirali. Ovaj video Tangem novčani poklanjamo, uključite se u interakciju i vidimo se u idućem videu.